Zimska likovna kolonija, poznatija kao Zilik, će se nakon dvogodišnje pandemijske stanke ponovno održati. I ove godine u centru su djeca bez odgovarajuće roditeljske skrbi kojima će se pokušati približiti umjetničko stvaralaštvo. Ovogodišnji Zilik tematski je posvećen snovima. Trajaće od 23. do 27. siječnja u galeriji Zilik u Karlovcu. Nakon 2 pandemijske godine, zimska likovna kolonija, poznatija kao Zilik, vraća se u punom opsegu. Ove godine otvaramo 49. Zilik, znači slavimo veliku obljetnicu. Zilik je započeo 1974. godine na prijedlog i suradnju Petra Cara i Petra i Dane Grgec. Petar Car je htio pokrenuti likovnu koloniju, a Dana Grgec, kako je usko surađivala sa Centrom za pružanje usluga u zajednici Vladimir Nazor, je došla na ideju da se ta kolonija održava u Domu za djecu, danas Centru za pružanje usluga, i tako je zapravo nastala ova dugogodišnja tradicija. Zilik otvara vrata likovnom stvaralaštvu djece, razvijajući njihov osjećaj za ljepote, omogućuje inspirativne trenutke druženja djece i umjetnika. Zbog svih nesreća koje su nas našle u posljednjih nekoliko godina, ovogodišnji Zilik tematski je posvećen snovima. Pripremili su likovne radionice za mališane na temu Snovi su mogući, s ciljem da pokažu djeci koja će sudjelovati da su i njihovi snovi ostvarivi. Osim umjetnika iz cijele Hrvatske, na velikom Ziliku sudjelovat će i 2 umjetnice iz inozemstva. Ove godine se vraćamo u punom opsegu, u punom sjaju, znači sa velikim Zilikom, gdje smo imali javni poziv za umjetnike da se jave oni koji su zainteresirani za sudjelovanje, i naravno klasičnim malim Zilikom, gdje 5 akademskih umjetnika je osmislilo i držeće likovne radionice za djecu. Umjetnici koji volontiraju u ovom plemenitom programu kao uslugu dobe priliku izložiti svoje radove u galeriji Zilik. Moram reći da ja uvijek kažem umjetnicima da je Zilik jedno jako posebno iskustvo, ali drugačije je to kad oni to prožive. I uvijek kada sudjeluju na Ziliku i kada Zilik završi su toliko puni dojmova i kažu pa bila si u pravu, pa to je posve drugačije, jer imamo mi jako puno likovnih kolonija po Hrvatskoj, ali Zilik upravo zbog te suradnje sa djecom i fokusom na djeci ima jedan posve drugačiji, specifičan karakter i vrlo su ponosni što sudjeluju, a naravno osjećaju nekakvu odgovornost da daju i prenesu toj djeci svoje znanje i da ih inspiriraju i da im jednostavno stvore to jedno kreativno, pozitivno ozračje dok traje Zilik. Bogati program 49. Zilika po redu odvijat će se od ponedjeljka 23. siječnja do petka 27. siječnja. Radionice će se održavati svaki dan od 10 do 12 sati i od 15 do 17 sati, izuzev petka 27. siječnja, kada će biti održana samo prijepodnevna radionica, jer na večer u 19:30 obilježavamo kraj ovogodišnjeg Zilika, otvorenjem izložbe radova nastalih na 49. velikom i malom Ziliku.